ovih ljudi ostaje nam samo ime, ostaje sjećanje. Stjepan Čorak, rođen 1934. Kata Čorak, rođena 1940. Vladimir Čorak Brico, rođen 1939. Slavko Čorak, rođen 1930. Martin Čorak, rođen 1939. Mate Čorak, rođen 1940. Zorka Čorak, rođena 1911. godine. Ljubica Čorak, rođena 1922. i Marija Čorak, rođena 1933. Pogubljeni, stradali 1991. Ovo je sada mjesto gdje možemo odati počast, položiti vijenac i zapaliti svijeću. Prvi će to učiniti obitelji stradalih.